Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Još jedno izdanje iz serijala Split sveučilišni grad je pred vama i pred nama. Ali još zanimljivija stvar, a to je da je festival znanosti nešto što je pred vama i pred nama. A da bi nam bilo jasnije o čemu se radi, pomoće mi moj dragi gost, profesor doktor znanosti Igor Jerković, koji je i prorektor za znanost i kvalitetu našeg Splitskog sveučilišta. Ja vam želim lijep pozdrav i dobrodošli. Lijep pozdrav također svima vama i vašim gledateljima. Evo ga, lijep susret, festival znanosti, pa što može biti bolje od toga? Naime, znanost može biti jako, jako zabavna. Tako je, znanstvenici se uglavnom i zabavljaju, to je jedan od motiva bavljenja znanosti, a s druge strane i traže odgovore na određena pitanja. A ono što fokusira festival znanosti je ta popularizacija znanosti, dakle otvaranje znanstvenih istraživanja prema građanima, prema učenicima, dakle prema svim dobnim populacijama svih dobi, kako bi se te znanstvene teme na neki način postavile kao još važnije, interesantnije i da bismo mogli približiti znanost evo, široj društvenoj zajednici. Da, to je jako lijepo. Naravno, već više od 20 godina, to trebamo prepomenuti, eksistira festival znanosti. Ove godine festival ima za cilj, kao što ste rekli, znanost približiti javnosti, informirati o aktivnostima i rezultatima na području znanosti i umjetnosti, da ne zaboravimo, poboljšati javnu percepciju znanstvenika te motivirati mlade ljude za istraživanje i stjecanje novih znanja. Znači, istraživanja i novih znanja nikad dosta, ako tako mogu reći. Tako je, ali isto tako i znanstvenici su zainteresirani da prezentiraju svoja istraživanja. Pa to je jedan od kriterija za napredovanje na znanstveno-nastavnim radnim mjestima, a s druge strane svoju problematiku žele istaknuti kao zanimljivu i približiti je građanima. Inače, festival znanosti, kao što smo rekli, već egzistira 20 godina, jedna je samim tim od najdugovječnijih manifestacija sveučilišta u Splitu. Naravno, prepoznatljiva je u našem gradu. Kako god ne prolazi, ne gubi snagu, već više jača i izaziva interes kako predavača, tako i publike. Kontinuitet nije potpuno prekinut ni za vrijeme pandemije COVID-a, već se zapravo taj festival upravo i unatoč tom izazovu na neki način preselio u nove medije. Tako je, za vrijeme COVID-a smo bili u virtualnim medijima, ali danas se ponovno vraćamo na klasične načine prezentacije, istraživanja, umjetnosti, što podrazumijeva predavanja, radionice, eksperimente, dakle dolazak građana i da to dožive uživo, a ne u virtualnom okruženju. Jedan dio mali i ovaj festival znanosti bit će na YouTube kanalu, ali to je samo mali, mali dio. Ostale sve aktivnosti su dakle na lokacijama u gradu Splitu, ali i u nekim drugim gradovima u Županiji. Aha, znači izašli smo iz Splita. Izašli smo iz Splita, imamo aktivnosti u Kaštelima, u Mišu, u Mosoru, Sinju, Trilju, što se tiče naše Županije, ali naravno festival znanosti se odvija i na sveučilištu u Zagrebu, Zadru, Osijeku, a sve to koordinira Tehnički muzej Nikola Tesla u Zagrebu i naravno British Council koji je bio inicijator pokretanja festivala znanosti. Festival znanosti održava se tjedan dana i to od 22. do 27. travnja. Tako je, svečano otvaranje festivala će biti 22. travnja u 11 sati ispred zgrade tri fakulteta na sveučilišnom kampusu, ali i u auli PMF-a, gdje ćemo tom prigodom promovirati i 50. obljetnicu sveučilišta u Splitu. Naime, ove godine u lipnju slavimo 50. obljetnicu postojanja, pa ćemo prilikom otvaranja festivala znanosti ukratko se osvrnuti na 50 godina postojanja i znanost, istraživanje, neke važnije događaje i sl. Zanimljiva je tema ovogodišnjeg festivala znanosti, to je inteligencija. Tako je, dakle, otvorena za sva područja znanosti. Svake godine festival ima drugačiju temu, ova je stvarno široka, tako da su se svi mogli uključiti i bilježimo rekordan broj aktivnosti, znači preko 200 aktivnosti.
200 aktivnosti, to ste rekli, dosegnut je zapravo sa tih 200 aktivnosti, možemo slobodno reći, i rekord svih ovih tjedana do sada. Tako je, svaku godinu je taj interes sve veći i sve veći broj aktivnosti. To nisu samo aktivnosti na sveučilištu, dakle tu su uključeni i srednje škole i osnovne škole, Klinički bolnički centar Split, Naslovni zavod za javno zdravstvo, nekakve udruge, tako da aktivnosti su zaista raširene po evo, cijeloj Hrvatskoj, recimo. Da, što se samih aktivnosti tiče, one uključuju prije svega predavanja, ali radionice, prezentacije, izložbe, pokuse, tribine, okrugle stolove i još puno toga. Tako je, tu se može i na otvorenim danima posjetiti određene fakultete, vidjeti istraživačku opremu, ali ono što je potrebno ovdje naglasiti, za neke aktivnosti se prethodno potrebno najaviti, pa vas pozivam da na mrežnim stranicama sveučilišta gdje se nalazi program festivala pogledate za koje aktivnosti se treba najaviti, zašto se treba najaviti, da bi se mogla uspješno organizirati posjeta, odnosno prilagoditi kapacitet željenoj publici. Inače, prema vašem iskustvu, što od ovog ponuđenog najviše ljude interesira? Gdje je najveća potražnja? Najveća potražnja je na eksperimentima, na nekakvim radionicama, na praktičnom prikazu ili rezultata istraživanja ili nekakvih znanstvenih pojava koje se prikazuju na popularan način. Isto tako i interes je za određena umjetnička djela da se vidi kako ona nastaju i slično. Aktivnosti su inače osmišljene za sve generacije, praktično od vrtićke dobi pa do zrelije dobi. Tako je. Dakle, od vrtićke dobi, znači to su nekakve elementarne znanstvene spoznaje, ali isto tako neke aktivnosti su vezane i za recentna znanstvena istraživanja sa vrlo ozbiljnim rezultatima. Eto ga, znanost je negdje svugdje pružila svoje krakove, svoje pipke, da tako kažem, pa samim tim malo ću se nadovezati ovo što ste malo prije rekli. Veliki angažman pri Festivalu znanosti sveučilišta u Splitu njegovih sastavnica, no u njegov program zapravo inkorporirani su, odnosno uključili su se i muzeji, instituti, vrtići, osnovne srednje škole, Nastavni zavod za javno zdravstvo kojega ste spomenuli, ali i KBC Split. Dakle, to je jedan zaista heterogen dijapazon sudionika koji zapravo kreiraju Festival znanosti. Tako je, svi oni sudjeluju već godinama i mi u organizacijskom odboru imamo predstavnike ne baš svih ovih institucija, međutim i predstavnike srednjih škola, osnovnih škola, jer je želja da se znanost znači popularizira evo već od vrtića na dalje. Dakle, da kontinuiramo, pričamo o znanstvenim temama i da pobuđujemo interes javnosti i za nove znanstvene teme, ali i za neke već poznate, pa se onda pružaju novi odgovori. Na dan otvaranja u ponedjeljak, 22. travnja, ispred i unutar zgrade tri fakulteta ovdje na kampusu, koji je blizu nas, uz naslov sveučilišnog zbora Silvije Bombardelli, pripremljen je niz pokusa prezentacije radionica o kojem će sudjelovati, odnosno u kojem će sudjelovati brojni fakulteti i škole. Posebnosti što će otvorenje biti posvećeno, kao što smo malo prije rekli, vrlo važnoj obljetnici, a to je 50. obljetnica osnutka sveučilišta u Splitu. Kako zapravo povezati ta dva događaja? Jedan i drugi su vrlo značajni. Naravno, pa sveučilište je veza između znanosti i sveučilišta je vrlo bliska. Naravno, sveučilišta služe za visoko obrazovanje, ali bez znanosti sveučilišta ne postoje. Dakle, to je jedna veza koja je bila od samog početka sasvim logična. A ovu godinu, dakle, 50. obljetnica sveučilišta obilježavamo raznim događanjima. Praktički cijela godina je posvećena 50. obljetnici. Imamo raspored događanja svaki mjesec, a finalni događaj će biti u lipnju, kada će biti jedan cijeli tjedan
oko 15. lipnja, kad je i službeni datum osnivanja sveučilišta, bit će razno razne aktivnosti. Pa je onda, evo, Festival znanosti jedna od aktivnosti ove godine u sklopu proslave sveučilišta u Splitu. Želimo je promovirati sveučilište i kroz festival. Koliko zapravo je značajna 50. obljetnica našeg sveučilišta? Što to zapravo nama kao društvu znači, kao sveučilištu? Koliko je zapravo važna ta simbolika tih 50 godina? Pa, simbolika su uvijek važne. To ukazuje na jedan kontinuitet evo, znanstvenih istraživanja, obrazovanja visokoškolskog. Iako treba napomenuti da određene sastavnice sveučilišta u Splitu su osnovane i prije. Ali samo sveučilište je osnovano točno prije 50 godina. Tako da je to itekako važno. Mislim, malo sveučilište u Hrvatskoj se može baš podičiti sa 50. obljetnicom. Kažem, ako se gleda cjelina koja podrazumijeva različita znanstvena područja, jer pojedine sastavnice i na drugim sveučilištima postoje dugi niz godina. Ali ovdje je riječ o jednom sustavu sveučilišta sa različitim znanstvenim područjima. I ono što možemo kazati da, naravno, nakon sveučilišta u Zagrebu, da smo mi sveučilište koje imamo gotovo zastupljena sva znanstvena područja i polja i s time se možemo istaknuti, a osobito sa rangiranjima sveučilišta na međunarodnim ljestvicama. Da, to je posljednje vrijeme, gdje bismo jako počeli rast i na tim ljestvicama. Pa mi, ja bih rekao, zadržavamo jednu dobru poziciju. Nije lako uvijek rasti zato što se broj sveučilišta koji se rangira povećava svaku godinu 10-20%. Tako zadržati poziciju ove godine istu kao i lani znači napredovati. Ali s obzirom na financije koje dobivamo, na resurse koje imamo, zaista možemo kazati da sveučilište u Splitu zauzima vodeće mjesto u Hrvatskoj, među vodećim je sveučilištima na međunarodnim rang ljestvicama, a možemo kazati da unutar ove naše alijanse sveučilišta mora, da smo mi, ako ne i vodeće, ali svakako tu smo po rangiranju, možemo se usporediti, dakle po raznim parametrima, razne ljestvice rangiraju sveučilišta po raznim, nisu samo znanstveni kriteriji, riječ je i o percepciji poslodavaca i studenata i tako dalje, ali mi se jako dobro držimo na tim listama. Da. Mi zapravo kroz cijeli serijal govorimo često o studentskom standardu, o standardu studenata i sigurno da je standard studenata i da je fokus posvećenosti Splitskog sveučilišta na samog studenta, studenticu, nešto što je najvažnije, što je forte. No isto tako ja često volim primijetiti kako se mi na Splitskom sveučilištu možemo pohvaliti i sa dobrim, relevantnim brojem znanstvenika koji su u samom evropskom i svjetskom vrhu. Evo, bit ću skroman pa ću i vas spomenuti kao jednog od ljudi koji su zaista pripadaju toj nekakvoj, ja moram reći, svjetskoj znanstvenoj eliti. Koliko je zapravo to važno, koliko zapravo vi, znanstvenici i profesori koji ste visoko rangirani u svjetskim nekakvim razmjerima, doprinosite kvaliteti studija i naših sveučilišta u cijelosti? Pa bez znanosti, kaže, sveučilište ne postoji. Ja ne bih ovdje toliko isticao sad baš samo ovih 2%. Ima jako puno znanstvenika na sveučilištu i svi oni svojim marljivim radom doprinose razvoju sveučilišta. Nije lako biti među 2% znanstvenika najcitiranijih, ali doprinos svakoga od zaposlenog novog asistenta pa do redovitog profesora u trajnom zvanju je nešto što daje snagu sveučilištu. Svi oni doprinose, svako znanstveno istraživanje je itekako vrijedno, a ono što primjećujemo zadnjih godina je da zaista kvaliteta tih istraživanja raste i da znanstvenici objavljuju u što većem broju jako kvalitetnih časopisa svjetskih koji su na svjetskom nivou prepoznati unutar određenih područja u takozvanim kvartilima, Q1 kvartilima, dakle u najboljim časopisima. To je nešto što nam daje snagu jer na taj način možemo i studente uključiti u dio istraživanja i pokazati im na primjeru
dakle, da se i u Splitu mogu raditi vrhunska znanstvena istraživanja, unatoč malo skromnijim financijama, a nešto boljim sad uvjetima, jer ipak moramo reći da na sveučilištu u zadnjih 5 godina dosta smo povukli europskih novaca za infrastrukturne projekte i znanstvenu opremu, tako da su uvjeti za istraživanje sada itekako bolji u odnosu na recimo prije 10 godina. Kada govorimo dakle o znanosti, o znanstvenicima, samim tim spuštamo se opet i na razinu festivala znanosti. Tajna uspjeha festivala koji nakon 20 godina privlači veliki broj sudionika i posjetitelja sigurno i dalje tajna. Ili možda nije? Pa nije tajna. Mislim da je riječ o jednom velikom interesu, ali ovaj put bi istaknuo da je interes i znanstvenika također da svoja istraživanja populariziraju, da on raste svake godine. Ne samo interes građana. Tako da su ta dva interesa jako važna. A isto tako znanstvenici žele i građane uključiti u svoja istraživanja. Danas postoji pojam citizen science, dakle, gdje građani mogu pomoći znanstvenicima u promatranju nekih pojava, u ispitivanju, znači promatranju određenih pojava, odgovaranjem na upitnike, na ankete i slično, ukazivanjem na određene probleme koji bi se trebali riješiti, koji su možda aktualni. Evo, to je jedan dio koji cijeni i Europska komisija, odnosno mnogi natječaji za europska financiranja danas u obzir uzimaju i citizen science kao kriterij za evaluaciju novih projekata. Evo, nisam to znao, ali ono što sigurno znam i što i vi znate i što bi trebalo biti važno, a to je što više promovirati znanost u društvu, u medijima, u komunikaciji. Mi danas zapravo živimo u vremenu, evo krećemo, i malo prije smo to spomenuli, Sjedinjene Američke Države kao vrijeme postindustrializma, ali negdje nas se nameće i kao vrijeme nekakvog postnastane paradigme onoga što smo imali kao paradigmu do sada i stvaraju se zapravo nekakve nove paradigme, bar ja gledam i kroz moju profesiju, a to je da imamo više istina, da istina zapravo postaje vrlo mutna, pa tako na neki način i pristup znanosti, to smo vidjeli kroz COVID krizu, gdje se zapravo znanstvena istraživanja relativiziraju, teorije zavjera postaju maksimalne, sve negdje kreće iz Amerike, iz tog Trumpa, koji je zapravo rodonačelnik takvog jednog načina relativiziranja svega dosadašnje. Kako zapravo gledate na to i koliko je zapravo valorizacija kvalitetne znanosti bitna danas u našem društvu, suvremenom društvu? Ona je jako bitna, međutim ono što isto tako treba razlikovati je i pitanje na koje se želi dati odgovor. Neka su pitanja jednostavnija, neka su složenija. Evo, kad spominjete COVID, nije bilo lako, našla se znanstvena zajednica pred novom tematikom. Nije lako naći odgovor na novo izazovno pitanje i nekad zaista istraživanja mogu biti oprečna. Ovisi o kojem uzorku je rađeno, u kojim uvjetima se radilo, kako se primjenjivalo istraživanje. Tako da, ja bih rekao da treba biti selektivan u znanstvenim informacijama, uzimati iz relevantnih izvora i pogledati autore koji govore o tim spoznajama, koliko oni imaju iskustva na tom području i da je to možda najrelevantniji kriterij. Ali nije lako naći odgovor na mnoga pitanja, jer, evo, na primjer, priroda je vrlo, dakle, složena. Nije lako objasniti određene pojave i ne treba nas buniti što imamo i oprečnih istraživanja, jer jednostavno pitanja su složena i možda još nismo našli pravi način za kompletan odgovor na pitanje. To se i dešavalo tijekom povijesti, pa su se onda istraživanja nadopunjavala, dok bi na kraju došlo do sveobuhvatne teorije koja je onda predvidjela i nekakva odstupanja i varijable. Koliko je zapravo odgovornost znanstvenika danas važna u društvu? Koliko znanstvenik treba biti odgovoran kada komunicira znanosti, kada komunicira o znanosti u društvu? To govori upravo radi toga što opet proizlazeći iz COVID krize vidimo koliko je znanstvenika se ponašalo možda i neetično. Evo, uzmimo samo primjer jednog liječnika i znanstvenika iz susjedne Srbije koji govori i dalje tvrdi kako je zemlja ravna, odnosno tvrdio je kako je zapravo COVID antipropaganda za shopping u Milanu. Dakle, koliko zapravo takvi ljudi
diskreditiraju i znanost i sebe, ali i sve vas koji zapravo vrijedno radite. Kako mi, obične laici, možemo razlikovati znanstvenika od jedne takve sprdnje? Pa upravo tako da se pogleda dobro toga koji nešto izjavljuje, pa da se vidi koja je njegova znanstvena pozadina, gdje je on to objavio, na kojem uzorku je radio, koju metodu je primijenio, da li je to bilo jedno istraživanje u laboratoriju ili bilo kliničko istraživanje. Dakle, mi moramo sami prosuditi kvalitetu informacije koju dobijemo. I to nije tako jednostavno, ali se može se napraviti, jer evo, ljudi zaista mogu svašta izjaviti, pa i znanstvenici, ali na nama je da procijenimo kvalitetu te informacije. A najbolja procjena je pogledati znanstveni opus toga znanstvenika, pogledati koji su to časopisi u kojima on objavljivao, da li se on stvarno bavi tom tematiku, je li mu to osnovno područje ili mu je samo nešto dodirno područje. Tako da možemo napraviti jednu selekciju informacija i vrijednosti informacija koje su plasirane. Naravno, svi mi koji želimo kvalitetnu informaciju, koji se želimo dobro informirati, koji želimo znati kako napraviti upravo ovu distinkciju koju ste rekli između onoga što je relevantno i onoga što to nije, imamo izvrsnu priliku i jedinstvenu priliku svake godine, pa tako i ove godine od 22. do 27. travnja. Festival znanosti je ovdje u Splitu, pa u tom smislu i tom kontekstu možemo stvarno čuti kvalitetne i provjerene znanstvenike i struku, što govori o svim ovim pitanjima koje nas interesiraju. Tako je, dođite na Festival znanosti. Što drugo? Vrlo jednostavno, gospodine Jerkoviću, ne može jednostavnije, vrlo jasno i kratko i glasno, dođite na Festival znanosti koje organizira Splitsko sveučilište od 22. do 27. travnja. Svečanotvorenje iz zgrada tri fakulteta bit će zanimljivo. Tako je. Hvala lijepo. Hvala vama. I vidimo se na Festivalu znanosti. Poštovani gledatelji, bilo ovo još jedno izdanje emisije iz serijala Split sveučilišni grad. On to je, tako će i biti. I naravno na kraju vidimo se na Festivalu znanosti. Do gledanja.